Dakle, ovo što smo iznijeli su prvi rezultati popisa koji su još podložni promjenama jer u idućem razdoblju slijedi detaljna obrada podataka. Konačni rezultati popisa 2021. godine bit će poznati po završetku obrade podataka i objavit će se prema programima publiciranja i kalendarima objavljivanja statističkih podataka Državnog zavoda za statistiku. Navedeni rezultati od danas su dostupni na internetskim stranicama Državnog zavoda za statistiku u rubrici Statistika u nisu. Ja bih zapravo iskoristila priliku da zahvalim jedinicama, svim jedinicama lokalne i područne, odnosno regionalne samouprave na doprinosu prilikom organizacije terenskog popisivanja. Također bih zahvalila i svim tijelima državne uprave, Državnoj geodetskoj upravi, Ministarstvu vanjskih i europskih poslova, Ministarstvu unutarnjih poslova, Ministarstvu obrane i Ministarstvu pravosuđa i uprave. Posebno bih zahvalila svim građanima Republike Hrvatske koji su sa svojom suradnjom pridonijeli uspješnom provođenju ovako velikog i sveobuhvatnog statističkog istraživanja kao što je popis stanovništva i koji su nam pomogli da zajedno stvorimo sliku Hrvatske. Također bih zahvalila i svim sudionicima popisa, znači svim popisivačima, kontrolorima, instruktorima, koordinatorima, voditeljima popisnih centara, članovima županijskih popisnih povjerenstava, svim djelatnicima Državnog zavoda za statistiku, te svima ostalima koji su na bilo koji način pridonijeli uspješnoj provedbi popisa 2021. godine. I naravno posebno bih zahvalila svima vama, novinarima, svim medijskim kućama, kako na nacionalnoj, tako i na lokalnoj razini koji ste redovito pratili ovaj intenzivan posao koji je Državni zavod prošle godine uspješno završio i bez vas to jednostavno ne bi bilo moguće izvršiti. Hvala. Otvoreni smo za vaša pitanja, pa slobodno možete krenuti. Šime Vičević, Hrvatska radiotelevizija. Imate li barem inicijalne podatke vezane uz starosnu dob? I drugo pitanje, imamo dakle pad kada govorimo o broju stanovnika i broju kućanstava, ali rast kada govorimo o broju stambenih jedinica. Čega je to posljedica? Ili je to posljedica...